Evo ja i moj ljubimacar idemo na brdo Forticu iznad grada Otočca. Evo, ovdje se isto pruža lijep pogled na grad. Evo vidi se i nogometno igralište, sportska dvorana. Mi idemo gore na Forticu pa ćemo vam pokazati ja i moj ljubimac gdje je utvrda, gdje je kapelica na Fortici. Povijesno izuzetno važno ovo brdo i za ovaj grad, a mogu reći za ovaj kraj Gradske doline. Evo sad idemo gore. Evo nas na Fortici, ispred nas je kapelica. A mi idemo gore do utvrde. Dan je baš predivan. Jutros je bilo, ja mislim, sigurno minus 5 ili minus 6. Ali ovo sad je čisto ok. Evo gore se vidi utvrda. Ona je izgrađena negdje početkom 17. stoljeća. Bilo je važno u borbi protiv Turaka. Odatle su se pratili upadi Turaka. Iako neki izvori kažu da je tu bila i neka srednjovjekovna utvrda. Kao tamo u 14. 15. stoljeću. Evo, to je ta utvrda Fortica. Evo, ovo su ostaci utvrde Fortice. Evo ovdje su ostaci od dva bora koja su se strušila. Srećom nitko nije nastradao. Kome je ovo velik bio bor. Eto, sreća da niko nije ovdje tad šetao. Ti su borovi već prilično u lošem stanju ovako kad se gleda. Evo, ima ih još nekoliko koji su pred ovakim padom. A Fortica, evo, predivno malo brdo ovako za šetnju, relaksaciju, predivno. Za malo doći lovi svježeg zraka, uživati u prirodi.